danas kad obilježavamo 151. godišnjicu smrti jednog znamenitog Krapinčana, doktora Ljudevita Gaja, predstavnici grada kao i gradskih ustanova došli su ovdje na središnji gradski trg položiti vijenac i zapaliti svijeće kod spomenika doktoru Ljudevitu Gaju, da mu na taj način odamo priznanje ispred našeg grada, naših institucija. Grad Krapina, mi Krapinci moramo biti ponosni, uistinu je bilo puno ljudi kroz povijest koji su obilježili ne samo ovaj dio Hrvatske, nego i cijelu našu domovinu, i grad Krapina je prepoznat sa nizom stvari diljem domovine i svijeta, a svakako jedan od znamenitih Krapinčana po kojima je Krapina prepoznatljiva je i doktor Ljudevit Gaj, koji je uistinu obilježio našu povijest što se tiče i jezikoslovlja, ali i druge stvari. Naša škola Ljudevit Gaj, koja ja mislim da je i svojom arhitekturom, ali i rezultatima i uspjesima učenika prepoznata, dakle, širom Zagorja, ali i mogu reći slobodno i šire, slavi svoj dan škole i drago mi je da su, evo, učenici se uključili sa svojim nastavnicima, profesorima, mentorima i organizirali ovdje uz dan škole i prikaz Dana Europe. Moram reći da sam, evo, posebno sretan kad vidim ovoliko djece, kad vidim ovoliki šušur, kad vidim koliko su se djeca uistinu potrudila da svaki isprezentira određenu zemlju Europske unije. I ono što još mogu reći, da evo, uistinu mi je posebno zadovoljstvo jer imamo kao grad Krapina, kao osnivač osnovne škole Ljudevit Gaj, imamo fantastičnu suradnju i sa ravnateljicom škole gospođom Drudižinec, ali i sa cijelom školom. Što se tiče grada, evo, posljednjih nekoliko godina su uistinu znatna sredstva uložena u školu, da li iz naših vlastitih sredstava, da li iz decentraliziranih funkcija. Zamijenjena je stolarija, unutarnja, vanjska, dakle, uređena su igrališta, uređen je ovaj plato ispred škole, sanitarni čvorovi dobili su toplu vodu i sad mogli bi još dugo nabrajati što se sve radilo, ali evo, ove godine imamo još isto planove od zamjena ovih kupola prepoznatljivih gore na školi, ali i nekih drugih projekata koji su vezani u samu školu. Danas je u našoj školi veseli dan, slavimo 112. godišnjicu naše škole, ujedno obilježavamo i Dan Europe ovim jednim prigodnim sajmom, odnosno projektom Različiti ali zajedno, kojeg smo počeli planirati već u rujnu prošle godine. Uvrstili smo ga u kurikulum i godišnji plan i program. Inicijativa je pokrenuta od strane koordinatorice na čelu sa učiteljicom Mirjanom Klobučar. Budući da su dobra iskustva bila sa sličnim projektom 2007. i 2012. godine, učitelji su i onako uvijek motivatori i pokretači raznih promjena, tako je bilo i ovaj put. Motivirali su učenike, njihove roditelje, ukupno 360 učenika danas je sudjelovalo u tome i osmisli evo ovaj krasan sajam zemalja. I za kraj, evo, želim naglasiti da zaista se radi o rezultatu jednog timskog rada, suradnje učenika, učitelja, roditelja, ostalih djelatnika škole uz potporu sponzora i našeg osnivača grada Krapine. Da, smo se okupili ovdje ispred škole, ispred osnovne škole Ljudevit Gaj, kako bismo proslavili Dan Europe i Dan škole. Spojili smo ta dva dana pod projektom Bogatstvo različitosti, jer smo svi različiti i zato smo predstavili sve zemlje, svatko na svoj način. Želio bih zahvaliti svim učiteljima, učiteljicama, koordinatorima koji su pomogli jako puno učenicima kako bismo ostvarili ovaj projekt. Evo, zahvalio bih također i svim sponzorima i školi koji su ovo omogućili. Ovaj projekt pokrećemo već po treći put. Ja osobno iz čisto razloga, jer volim putovati, volim upoznavati nove kulture, nove zemlje, nove običaje, ljude, i mislim da je to super način na koji djeca to isto mogu ostvariti. Cilj mi je da to potaknem kod njih, tu znati želju za novim kulturama, za novim sadržajima, na taj način se među njima širi otvorenost i tolerancija. Kakva je reakcija djece na čitavu priču? Reakcija djece? Pa kad je trebalo raditi, onda je bilo svačega, ali sad kad imamo rezultat na kraju, mislim da su svi zadovoljni.